U studiju pozdravljam saborsku zastupnicu Daliju Orešković. Dobro jutro. Dobar dan. Hvala na pozivu. Evo, gospođo Orešković, nova sezona, iako nije krenulo jesensko zasjedanje Sabora, krenulo je službenije nešto što će biti kampanja, iako ja bih rekla da vladajuća stranka jest u kampanji možda cijelo vrijeme, ali sad se priprema za novi i snažniji zalet. Što vi kažete? Čega? Nastavka korupcije kojom je okupirala državu u posljednjih 7 godina. 7-godišnjih uspjeha, kaže premijer. Kojih? Daljnjeg srozavanja životnog standarda naših građana i podkopavanja rada svih neovisnih institucija i dobijete tijela. Dobijete to što vidite. Da, kako je ono rekao, riješit ćemo i taj problem. Pa neće Andrej Plenković ništa riješiti zato što je problem on osobno, problem je HDZ, problem je cijela ta struktura koja je zapravo zaposjela državu, otela državu za onih 70% građana koji se u anketama izjašnjavaju da zemlja ide u krivom smjeru. Da, istina, 70% građana. Oni pak koji kažu kome bi dali svoj glas, 27% kaže HDZ-u. Sad, je li to puno ili malo? Puno je u odnosu na druge stranke, na podrške drugim strankama, ali treba gledati i sve one koji ne izlaze na izbore ili misle da nemaju za koga glasati i možda, ne znam, bi potez oporbe bio da ljude uvjeri da je bitno da biraju. Potez oporbe po meni bi bio taj da definira i da se između sebe usuglasi. Mislim, između ostalog, da budemo jasni, ima još ostalog, poteza. Da, nisu samo izborne liste ono oko čega se trebamo dogovoriti. Mislim da se trebamo dogovoriti što je smjer države u sljedećih, ne znam, 5 ili 10 godina, koje su to ključne reforme, što su to ključni ciljevi koje bismo mi trebali ostvariti. Vidimo da nam pravosuđe ne funkcionira, vidimo da borba protiv korupcije se ne može nositi sa onim najmoćnijim, politički najmoćnijim akterima, vidimo da sa gospodarstvom ne znamo što bismo, da smo zapravo spali na jednu granu, a i ta jedna grana sama sebe problemima, bila. Obrazovanje također. Sve javne službe su potplaćene, neučinkovite, opterećene brojnim problemima, nije se ulagalo u ljude. Dakle, mislim da su to teme oko kojih biste trebao početi graditi društveni konsenzus. A onda kada se u tom dijalogu počnu, eto tako bih rekla, oblikovati neki jasni ciljevi, jasni dogovori, mislim da bi i to mogao biti snažni poticaj građanima i biračima da izađu na izbore i da glasaju za onu političku opciju ili stranku koja nekako svjetonazorski najviše se podudara i sa njihovim razmišljanjima. Da. Ali bez tog sadržaja, bez jednog odmaka od ponavljanja jednih te istih rečenica koje smo slušali kroz protekle cikluse, neće biti niti bitno drugačijih rezultata. Dobro, jasno je da ovih 70% građana koji kažu da država ide u krivom smjeru, odnosno vođenje države, treba vidjeti koji je to pravi smjer. To je jasno. Što kažete onda na alternative? Nedavno je bio gost gospodin Mrsić, pa sam ga direktno pitala vidi li protukandidata ili kandidatkinju premijeru, evo ispričavam se, ispala mi kemijska, pa je rekao da nije stvar u jednoj osobi, nego da je stvar u timu koji bi maknuo svoja ega sa strane i upravo razradio te politike koje vi sad spominjete i na taj način se približio i zadobio simpatije ili povjerenje građana. Ono što smo mi i vi i ja zajedno gledali zadnjih mjeseci definitivno ne ide na tom, u tom smjeru kad je riječ o centru i lijevu. Pa zapravo se nameće jedan narativ često u medijima da oporba nema lidera pa se stalno traže neki lider. Moram priznati da se i sama nalazim u tom nekom razmišljanju koje je vrlo slično ovome što ste vi spomenuli da je izgovorio gospodin Mrsić. Ja sam to često i isticala, pa čak i u vašim emisijama. Ne treba baš robovati jednim te istim obrascima koje smo gledali kroz izborne cikluse toliko dugo unatrag. Vidimo da nas to baš i nije daleko dovelo. Ne mislim niti da trebamo težiti zajedničkim listama i koalicijama ako su već neki akteri odlučili da će ići samostalno. Ali ono čemu treba težiti da svako unutar svoje grupacije postane prepoznatljiv i da animira onu populaciju koju se zapravo i obraća.
A ono što nam treba biti zajednički narativ, evo, 5-6 ključnih tema. Krenut će jesen, pretpostavljam, sa zakonom o izbornim jedinicama. Sasvim sigurno će HDZ ostati kod svog modela koji je nakaradan i kvaran. Danas je nacrt prijedloga na vladi. Očito zna se kuda će to ići, a ono što bismo se mi trebali dogovoriti i što treba vidjeti, postoji li takva jedna politička volja među nekoliko političkih stranaka da kažu, evo, naša prva zajednička stvar, ako dobijemo priliku da formiramo vlast, bit će to da ovaj model od 10 frankenštajnovskih izbornih jedinica pretvorimo u 6 smislenih administrativnih i teritorijalnih cjelina koje će se podudarati sa povijesnim regijima, sa naravno određenim odstupanjima koje imaju svoje neke opravdane razloge. Dakle, sadržaj je ono što može okupiti ljude i dati nekakav drugačiji impuls političkom životu u ovoj predizbornoj godini. Dobro, raspravljali se u tom smjeru i održavate li vi neke sastanke? Da, o tome se raspravljalo i prije među saborskim zastupnicima. Kako oni to dalje prenose u svoje političke stranke, to ne mogu reći. Ali mislim da smo svi svjesni da u ovom jesenskom zasjedanju trebamo pokazati nešto drugačije i nešto više od onoga što smo u političkom diskursu navikli gledati. I ja bih voljela, bez obzira kako će se u konačnici rasporediti omjer snaga, da sljedeći saziv bude doista taj koji će Hrvatskom saboru vratiti dignitet koji bi takvo jedno tijelo i trebalo imati. To bi trebalo biti mjesto glavnih političkih rasprava i ono što se sada vidi da u Hrvatskoj kronično nedostaje ta spremnost na postizanje političkog konsenzusa. Dakle, nama se sva politička filozofija svodi na to tko će s kim koalirati, prije ili poslije. A rijetko zapravo imamo jasnu sliku oko kojih se to ključnih tema određene političke grupacije slažu i kako te političke grupacije vide transformaciju Hrvatske u neku državu kakva smo odavno trebali postati. Da, a što mislite, zašto je tome tako? Mislim, postoji razlog za to. Pa zato što između ostalog i u medijima se stalno vrtimo oko one bačene kosti koju najčešće baci ona politička opcija koja ima najveću zastupljenost u medijima, to je naravno HDZ. I vrlo je teško parirati oporbenim političkim strankama kada imamo jednu kontinuiranu propagandu. Evo, sad ćemo krenuti u rezanje vrpca, u otvaranje škola, bolnica, neobnovljenih kuća i gledat ćemo sve ono što je tipičan propagandni folklor iza kojeg su vrlo često prazna Potemkinova sela. Da, to je tako, djelomično, ali to je tako i zato što često te politike za koje se određeni politički akteri kunu da su im važne i da će se one događati, ljudi svjedoče zadnjih x godina da se to ne događa. Svjedočili smo pretrčavanjima, promjenama, odjednom je obrazovanje bilo važno, najvažnije, mislim na HNS, odjednom u vladi, sve što se tu izdogađalo, pa je sad upitno povjerenje građana kada evo vi kažete mi će jedino možda da se konkretizira to, mi ćemo napraviti to, to i to i to. Mislim da je točno. Možda je to ta točka preokreta. Točno je to ta točka preokreta o kojoj govorim. Vrlo često se kampanje, eto zbog tog ograničenog vremena u eteru, svode na parole. Građani često tim parolama povjeruju, a onda dolaze oni problemi. Prije svega vjerodostojnost samih aktera koji su na temelju neke parole dobili izbore. Sjetimo se Kola Kušića i antikorupcije, sad da ne idem dalje od toga. A vrlo često je problem i provedbenih kapaciteta. Nama kronično u politici nedostaju ljudi koji imaju ne samo svoj osobni i profesionalni integritet, nego i stvarne, realne sposobnosti. Dakle, nije dovoljno samo poznavati svoj resor, bilo to zdravstvo, pravosuđe, socijala, nego je bitno poznavati i kako stvarno sustav javne uprave funkcionira. I sad kad imate nekoga tko se u svom radu sa javnom upravom nije ni susrao, njemu će trebati poprilično puno vremena da uopće uhvati
korak što će ga dočekati na nekom takvom. Da, ali zato postoje u razvijenim zemljama jake administracije koje se ne mijenjaju ovisno o tome tko to dolazi, pa pomažu toj osobi da provede te politike koje je obećala građanima. Točno, ne? Točno, mi to nismo razvili. Mi smo razvili sustav uhljebljivanja. Napravili smo dvije greške koje su se, nažalost, kao gruda snijega samo povećavale u svom opsegu. Dakle, punili smo javnu upravu vrlo često sa nestručnim kadrovima koji vrlo često imaju stranačku iskaznicu i to im je bila jedina valuta za dobivanje radnog mjesta. Takvi su napunili sustav, a onda smo i kod političara razvili jedan mentalitet koji kaže zakon je ono što ti ja kažem da je zakon, zakon sam drugim riječima ja. I ako ja naložim svojoj administraciji da nešto provede, nedovoljno je sluha, nedovoljno je razumijevanje za to da baš ne može se silom preko koljena lomiti ono što kaže neka pravna ili profesionalna norma. To su sve bolesti koje su, nažalost, u proteklih 30 godina prerasle u jedno kronično stanje i doista će biti najveći izazov, evo, tako ga ja barem vidim, ne to ko će s kime složiti kakvu listu i koliko će ta lista u konačnici dobiti glasova, jer vidimo da niti ankete nisu uvijek pogodile ishod izbora. Mislim da će glavni izazov Republike Hrvatske od sljedeće godine pa nadalje biti taj. Hoće li nova uprava, nova vlast imati prije svega kočnice unutar sebe? Hoće li imati tu samosvijest da doista kaže evo od sada pa nadalje Hrvatsku ćemo voditi na bitno, bitno drugačiji način? Dobro, i vi kažete taj bitno drugačiji način se mora jasno iskomunicirati. Je li tu svjetonazor u ovome što vi sad pričate bitan? Zato što dolazili su neki impulsi sa desnijeg spektra da se može napraviti nešto što znači, kako bih to nazvala, programskom koalicijom, evo na primjer izborne jedinice, reformirat ćemo zdravstvo na način da ćemo, ne znam, ukinuti te bolnice, te odjele, HZZO, mislim sad bez veze govorim, imat će monopol, neće, mislim to bi bile kao reforme, ali nećemo se dirati u ono gdje se lomimo. Iako svjetonazor i jesu politike. Imamo sad taj obiteljski zakon iz 2015. godine koji se nije mijenjao i stručnjaci kažu da postoje tu veliki problemi, na primjer u provedbi. Imamo sad pitanje femicida. Hoću reći, je li moguće odvojiti politiku od svjetonazora i provoditi tu takozvanu programsku suradnju na ograničeno vrijeme? Da, moguće je uvijek ono oko čega se ljudi dogovore, a nije moguće sve ovo ostalo. Da, politika je uvijek svjetonazor i svaka politička opcija svoj svjetonazor ima. Imaju naravno i birači koji za nekog glasaju ili ne glasaju. Ali Hrvatska se nalazi u dubokim, dubokim problemima. Zapeli smo u jedan glib i mislim da odgovornost ovog političkog naraštaja nalaže da se dogovorimo oko toga što su nam prioriteti. Dakle, ne treba bježati od toga da je svaka politika djelomično, barem djelomično svjetonazorska. Neka pitanja su možda malo manje svjetonazorska, primjerice funkcionalno pravosuđe, primjerice kroj izbornih jedinica. To su neke teme oko kojih se mora postići tako i onako neki širi politički konsenzus. I ako mi, nakon 30 godina Šeksovih, Frankensteinovskih... Morali, za izborne jedinice se nije, koliko sam vidjela, postigao neki širi konsenzus. Zato što imamo diktaturu jedne političke stranke koja je uzurpirala državu. Ali, mi još ne znamo tko je pisao taj zakon. Ma znamo, mi manje više znamo koga je pisao, znamo da ga nije napisao kako treba. Službeno. Mislim da je to... Da, slažem se s vama, znam na što aludirate, ali bit je u tome da taj zakon niti u proceduri kako je pisan, a onda ni u sadržaju nije ono što Hrvatska treba. I mislim da stvarno imamo obavezu, dužnost, dakle to je naša odgovornost. Ako podbacimo, probleme ćemo samo ostaviti u nasljeđe vlastitoj djeci koja vrlo vjerojatno će imati i manje motivacije da uopće ostanu ovdje, otići će negdje. Dakle, mi ćemo potjerati ono malo ljudi što nam još preostaje. Ja bih bila sklona tome da se mi dogovorimo oko prioriteta. To ne mora značiti da će se složiti desno-lijeva koalicijska vlada koja bi možda bila i neučinkovita, ali ne vidim razlog zašto netko ko bi možda je u nekom opsegu i bio u opoziciji ne bi za neke stvari
podigao ruku, pa makar na taj način eto, doprinije o tome da se napravi jedan, dva ili tri iskoraka koji... Da, ali opet brojke su neumoljive. Mislim, većinu neku treba imati da se provedu te promjene o kojima vi... Slažem se s vama. Kako ćemo do te većine doći, to je veliki misterij i pitanje izborne matematike, ali kao što sam rekla, nisu uvijek ankete bile te koje su u konačnici definirale kako nam konfiguracija sljedećeg saziva Sabora izgleda. Dobro. Nešto ostaje i u nadi. Jasno. Što se tiče vaše stranke, dosta u zadnje vrijeme je, kada se priča o vašoj stranci, sve je to obilježeno gospođom Majom Đerek, zar ne? Da. Maja Đerek ima moju punu podršku, imala ju je od prvog dana. Naime, ja sam za nju saznala kada sam po prvi puta pročitala intervju u tjedniku Nacionalu, kojem je ona otkrila jednu strašnu korupcijsku aferu koja se tiče ministra Banožića, ali i Frke Petešića, općenito sustava upravljanja državnom imovinom. Mi smo se upoznale, ono što je zapravo i njezino stručno znanje, ali kako ona vidi što bi u sustavu upravljanja državnom imovinom trebalo napraviti, to se poklapa sa mojim antikorupcijskim programom i mi smo se tu našle na istoj valnoj duljini. Moje duboko uvjerenje je da bez ljudi, konkretno kao što je to Maja Đerek, Hrvatska ne može naprijed. Hrvatska takve ljude treba. I zbog stručnog znanja, i zbog jednog specifičnog know-howa, zbog uvida gdje su te skrivene nagazne mine i zašto mi i kad donesemo neki zakon, njegova implementacija pogoduje i štiti korupciju, a ne služi njezinom otkrivanju i sprječavanju. Dakle, to je ono gdje ona ima moju neupitnu podršku, imat će je uvijek. Dobro. Na tragu ovoga što ste spominjali upravljanje, sad to je jedna strana o kojoj vi pričate. Druga strana je da pozicija pročelnika i pročelnice je naravno da se provode i politike u dogovoru sa čovjekom ili ženom koja vodi grad ili jedinicu lokalne samouprave. Na tom tragu, je li izašla van gabarita? Mislim samo na sustav upravljanja. Sad ne ulazimo u materiju. Znamo. Moj komentar na tu temu značio bi ovog trena puno više nego što bi bilo korektno prema svima. Ja sam se već očitovala na način da Maji Đerek dajem punu i moralnu, ali i pravnu podršku. Ja sam ipak odvjetnica po svojoj vokaciji. Neke stvari čitam drugačije nego što to možda čitaju mediji i građani, pa sam i u tom segmentu u ovom konkretnom pitanju na njezinoj strani. Dobro. Je li to poljuljalo vaše odnose i dinamiku unutar same stranke? Nažalost je, ali nije to bio niti jedini, možda čak niti presudni element. Problemi su nastali i ranije. Nekako je sada svima manje više jasno da Centar i ja nemamo daljnju zajedničku političku budućnost, a kako će se to formalno razriješiti? Evo, ja sam prepustila Centru već neko vrijeme da u formalnom smislu to razriješi na način kako Centru najviše odgovara. Uvijek je jača grupa koja ostaje zajedno nego one koji u toj grupi više neće biti. Dobro, znači napuštate. Znači da nemamo zajedničku političku budućnost. Dobro, prevedeno. Imate li druge neke planove s obzirom na sve o čemu smo sad razgovarali? Pa da, pa treba prije svega reći da ova okolnost između ostalog znači da je moguće da ovo predstavlja nekakav ili može predstavljati, ajmo reći tako, može predstavljati kraj moje političke karijere. I ja vjerujem da svi oni koji su me podržavali proteklih godina da to razumiju i imam neki mir u vezi toga. Ali naravno, prije sljedećih parlamentarnih izbora, kad god oni bili, ostalo je još vremena, malo vremena, ali jako puno posla. I taj posao ja ću odraditi upravo onako kao što svi koji su mi poklonili svoje povjerenje od mene i očekuju. Čekajte da vidim jesam li shvatila. Dakle, završit ćete svoj mandat, naravno, dok budete saborska zastupnica, radit ćete
da vidim onako, jesam. Onako, da, najbolje jeste borbeno, znate, srčano. Ali nakon toga ne planirate se više baviti aktivno politikom? Ne, to nisam rekla da ne planiram. Rekla sam da je moguće da će to tako nekako biti. Dobro. Ali ne ja znate neću, kako će se kockice ispremiješati sa ovih... Neću odustati niti nakon mandata, jer doprinos politici može biti različit. On se ne svodi uvijek samo na to da obnašaš neku političku funkciju. U ovih 5 godina koje su bile prilično turbulentne, mislim da sam tu možda malo baš specifična, stekla sam jedno i iskustvo, jedno znanje koje želim prenijeti na sve one koji žele stasati, evo, pokreću možda neke svoje inicijative, dočekat će ih iste mine koje su dočekale mene, ja sam uspjela stati na praktički svaku od njih. Imam i neke resurse, imam neku logistiku i doista želim to što mogu, to što znam, iskoristiti na najbolji mogući način, a to je da podržim one koji se u svojim sredinama praktički bore sami, također su na vjetrometini i treba im neko ko će stati uz njih da se eto, bore za iste vrijednosti, stavove, pa čak i programe kojima sam i ja sklona ili koji su na kraju krajeva bili motiv zašto sam uopće ušla u politiku. Jasno. Uglavnom, samo što se te konkretne teme tiče, da znamo i za dalje, centar je onda prošlost. Ne kažem da je centar prošlost, mislim, centar će se boriti što za, se vas za svoje tiče, mandate. Što se vaše uloge u stranci tiče. A nekako da, ne vidim nas više na istoj valnoj duljini. Dobro. Gospođa Rešković, saborska zastupnica, se vjerujem da ćemo se družiti kroz ovu evo, godinu i kampanje i izbora. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala na pozivu.